roditelji, odgojitelji ne misle stati. Sazvali su tiskovnu konferenciju nakon što su poraženi na, mislim, visokom trgovačkom sudu i sad će kaže na ustavni sud. Oni hoće milijarde na grbači građana grada Zagreba. Ja ne znam šta se događa u toj Hrvatskoj, ali je činjenica da su ljudi nemoralni. Naime, mi jako dobro znamo da je car Zagreba kupovao izbore tako što je šakom i kapom dijelio tuđi novac. Pa je onda odlučio dijeliti novac ljudima koji imaju puno djece. Dakle, drugim riječima ne radiš ništa, praviš dicu, a neko drugi neka hrani tu djecu. I ono što je poanta cijele priče, negdje 25% svih koji su dobili tu pomoć i živjeli kao grofovi, lordovi, i imali veće dodatke nego što imaju oni koji rade u realnom sektoru i koji su u opasnosti da ih neki psihopat maltretira i otpusti, oni su se zabavljali doma, odgajali svoju djecu, a para je paru stizala i ogromne cifre su davane u gradu Zagrebu, Nismo mogli graditi vrtiće ni škole jer je ta silna para odlazila roditeljima odgojiteljima. 25% njih ima samo osnovnu školu. 4% onih koji imaju fakultete, dakle visoko su obrazovani, su se poslužili tom mjerom. Mjera je najviše uzimana u onim dijelovima gdje se ludo glasalo za cara grada Zagreba, dakle Donja Dubrava Sesvete. E, vidite, uzalud gospodin car je na zadnjim parlamentarnim izborima prošao ko bos po trnju, jer su se gospoda, roditelji i odgojitelji, njih nekih šest tisuća u gradu Zagrebu, okrenuli prema Škeri i gospodin car grada Zagreba je dobio negdje 1600 preferencijalnih glasova bruka i sramota. Dakle, netko je parama građana grada Zagreba dijelio, kupovao, izbore, bio 20 godina gradonačelnik, a neko drugi je to plaćao, jer taj gradonačelnik nije prodao svoje silne stanove za koje ga optužuju da ih ima, nego je dakle krčmio naš novac. A roditelji odgojitelji, da su i fer malo bi pogledali u javnim medijima pod komentarima što ljudi govore. Dakle, nisam vidio ni jedan pozitivan komentar na njihovu ideju kako će oni sad ići na Ustavni sud, neka dobro pogledaju. Nitko nije glup, dame i gospodo, nitko ne mora raditi za nekoga. Želiš imati djecu, imaj djecu, imaj onoliko djece koliko možeš hraniti. Ne može netko hraniti tvoju djecu i ne može netko padati na priču kako ćeš ti, jel te, kad tvoje dijete bude imalo 20 godina, puniti narodni kazan i mene hraniti, makar što. Drugo, jeli, Znamo da će ta mjera za roditelje i odgojitelje postojati i dalje, ali je li najprije će to biti plaća prosječna svakog šljakera jadnika u Hrvatskoj, pa pola te plaće, a djeca više neće do 15. godine je dobivati apanaže. U sedmoj godini kad kreneš u školu, molim lijepo, zašto bi netko hranio tvoje dijete? Prema tome, neka svatko si ima svoju savjest, ali ovo je beskrupuloznost, a cijela Hrvatska počiva na beskrupuloznosti, na otimačini, na tome da te netko drugi hrani, da ne moraš ništa raditi, lezi lebe da te jede i slični trikovi i onda imamo ovakvu Hrvatsku kakvu imamo u kojoj nikad nije bilo kapitalizma, u koje je vječno nekakav komunjarski kriptokapitalizam i kojem se vječno živi na grbači ovog naroda od lažnih branitelja, invalida, od onih koji su zaposleni po općinama, gradovima, županijama da uopće ne trebaju ta radna mjesta od popova, od umjetnika, od pjevača pa i prebogati mnogometaši koji ne plaće uopće porezu Hrvatskoj hoće da im se grade stadioni. E pa dame i gospodo, dosta toga, dosta života na tuđoj grbači. Uzmi lopatu pa idi nekaj delaj.